samo još nešto što je već bilo komunicirano od strane Mosta, dakle ovo je nenamjenski prihod od strane lokalne zajednice, jer jednom kada se on kao takav i prikupi, dakle nema neku namjenu gdje će lokalna zajednica tako prikupljeni prihod kroz takve poreze investirati i da će zapravo namjena biti primjerice možda izgradnja stambenih objekata za ljude koji žive na tom području te lokalne samouprave, što je veliki zapravo nedostatak toga poreza, jer ne obvezuje lokalnu samoupravu da na temelju prikupljenog poreza od nekretnine, da je zapravo financira samu nekretninu. A zašto je to problematično? Pa mislim da je dovoljno samo pogledati ove afere koje se događaju u Slavoniji i nenamjensku potrošnju sredstava, gdje evo javni novac završava na po nepotističkim linijama, na računima bratića i tako dalje. Drugo, dakle, govori se cijelo vrijeme da je to nekakav stabilan prihod. Mi smo napravili kalkulaciju također. Dakle, ako bi se uzeo u obzir stalno ta ponavljana dakle, rečenica od 500.000 nekretnina, dakle, pitanje je veliko šta ulazi u tih 500.000 nekretnina, koliko je tu obuhvaćeno, dakle, nekretnina kroz, primjerice, srušene Banovine u Lici, u Slavoniji i tako dalje. Kad bi se maksimalni iznos poreza od 8 eura pomnožili sa tom brojkom i kada bi se to pomnožilo sa recimo 100 metara kvadratnih, koliko je otprilike prosječna izgradnja kuće, odnosno prosječni metri kvadratni, dobili smo negdje oko 400 milijuna eura dakle, prihoda koja bi lokalna samo zajednica mogla prikupiti. To govorim sada o maksimalnom iznosu, dakle kad se uzmu maksimalne varijable, dakle to će biti i puno manje, a upravo je to iznos koji bi mogao biti recimo sa smanjenjem stope BDV-a za 1%. Najvažnija stvar, i to smo isto također rekli, dakle čak i da se ne izglasa ovaj zakon u Hrvatskom saboru, neće doći do smanjenja cijene nekretnina koji je bio jedan od glavnih argumenata zbog čega se ovako nešto i uvodi. I najbolji primjer za to vam je grad Zagreb, koji će sa promjenom GUP-a, ovdje je bila spomenuta Rijeka, ali s obzirom da razgovaramo o lokalnim samoupravama, grad Zagreb sa promjenama GUP-a je smanjio iskoristivost površine na parceli, gdje će doći do smanjenih broja kvadrata, povećao je pristupne ceste, što znači da će biti manji broj parcela na kojim će se moći graditi stanovi i zahtjeva dodatne, naglašavam sada, privatne zelene površine koje će morati ući u samu fazu izgradnje, dakle, te nekretnine, što znači da je to nekomercijalna kvadratura koja će morati ući u cijenu stana, dakle, što će dodatno povećati. Izračunali smo također da otprilike na godišnjoj razini Zagreb proizvede, odnosno izgradi novu zgradnju, negdje oko 5000 stanova. To će sa ovim mjerama GUP-a bez uopće dodavanja ovog poreza doći do smanjenja do negdje 3000 stanova na godišnjoj razini. Na ovu potražnju i na ovako drastičnu smanjenu ponudu, dakle svima je valjda jasno iz osnova ekonomije i Samuelsona da će doći do velikog rasta cijena u stanovima u gradu Zagrebu i da to nije dugoročno rješenje koje je održivo za grad Zagreb, pogotovo ne ovako drastične mjere. Prema tome, neovisno o tome hoće li se uvesti ovaj porez ili ne, a hoće s obzirom da se krenulo tim putem, dakle ono što se očekuje, dakle, jest povećanje cijena nekretnina, prije svega u Zagrebu, a Zagreb je najmanje trećina Hrvatske. Prema tome, to će se odraziti na cijene, dakle, prije svega u Zagrebu, a onda potencijalno moguće